U zadnje vrijeme po internetu kruže zanimljive teme o postanku svemira, postanku i nastanku civilizacija i o tome kako se ne mogu naći tragovi tih civilizacija. Također je tu uvijek prisutna teorija o Matrixu i o tome da je svijet u biti video simulacija, te da ništa nije stvarno. Odmah uvodni odgovor da, je i nije. Prije početka objašnjavanja moram reći zašto sam odgovorio dualno. Vrlo jednostavno. Način komunikacije danas među ljudima je različit i to možete vidjeti prilikom odlaska u neku drugu državu ili neki drugi kontinent, pa se susretnete sa drugim domorodačkim narodima. Probajte razgovarati sa ljudima iz duboke brazilske prašume ili sa domorodcima na Papuu Novoj Gvineji. Mislim da nećete moći razumjeti niti jedne riječi. Sada zamislite period prije 2000 godina i da se možete vratiti kroz vrijeme i prostor na odredišta koja sam naveo. Ne bi razumjeli gotovo ništa, a oni bi se vjerovatno čudili svoj vašoj opremi, odjeći, govoru, običaju pozdravljanja ili slično. Idemo mi sada na sami početak svega. Postojimo li? Cognito ergo sum, rekao bi René Descartes, i tako je na filozofski način odgovorio postojimo li uopće. Pa postojimo, da. Sve oko nas prožeto je energijom koja se ponaša na nama teško razumljiv način. Zato što naša osjetila i nisu sposobni percipirati nešto što ne vidimo, čujemo ili osjetimo. Nadalje, razne interesne skupine ne žele da znate nešto što bi ugrozilo poredak stvari u našoj stvarnosti, a to bi im itekako naudilo. Recimo, ne bi morali plaćati energiju, hranu, mogli bi se sami izliječiti, a bili bi doslovno povezani sa svime oko sebe. Tako je, samo to ne pojmate, a to zahvalite onima koji vam daju knjige i znanje da učite isključivo ono što ide njima u prilog. U tim knjigama i tim učilištima nećete naći potrebna znanja. Pogledajte samo oko sebe. Tko živi vječno? Tko putuje kroz vrijeme? Tko je postao Bog? Mi tapkamo u mjestu i razvijamo se isključivo u jednom smjeru. I to u pogrešnom. Idemo ka samouništenju. Probajte zamisliti nezamislivo i to opisati nekom svom prijatelju. Teško, a zašto? Pa fale vam riječi da to opišete, jer to ne postoji u našem vidnom svemiru, pa ćete početi uspoređivati sa nekima nama poznatim događajima, stvarima ili matematičkim jednačinama koje tamo ne vrijede. Tu griješimo. Zato se ne razumijemo i jedni druge čak i ismijavamo. Primjer. U davna vremena Rimljani nisu poznavali avione ili rakete i kada bi na nebu vidjeli neki neidentificirani leteći objekat, to bi nazvali nebeskim vatrenim kočijama. Zašto?
Pa kočije su bile prevozno sredstvo u ono doba za ljude, a vatrene nebeske jer su se kretale po nebu iznad njih i ostavljale vatreni trag. Mi sada imamo nazive za to i zovemo ih avioni, rakete i slično. Ali kada bi neko neupućen čitao ovaj zapis, rekao bi da je to plod mašte starih Rimljana, ali znamo da nije tako. Falilo im je riječi da opišu ono što su vidjeli. Tako je i danas. Idemo dalje. Kažu da su bile civilizacije koje nisu ostavile traga za sobom i da ne znamo ništa o njima. Idemo pokušati to dočarati. U mnogim tekstovima spominje se da je čovjek stvoren na sliku i priliku Boga, pa onda im nisu trebala pomagala. Živjeli su bez tehnike jer su umom mogli materializirati ono što su poželjeli i recimo kada su poželjeli otići, jednostavno su napustili ovaj planet, recimo jer im je bilo dosadno. Drugi primjer, neki nisu imali pisma. Vidite današnji svijet, sve se više bazira na prijenosu mobilnih podataka. Nema potrebe za fizičkom fotografijom ili pisanjem pisama. Samo upotrijebimo mobitel. Šta kada strada sve vezano uz tu tehnologiju? Šta ostaje od dokaza? Ništa. I da nakon par hiljada godina netko pronađe vaš mobitel, kako bi ga uopće znao i mogao upotrijebiti? A primjerice, slike današnjih umjetnika, kakvu bi poruku i informaciju poslali nekim budućim generacijama? Bili ih pokušali dešifrirati? Ovo mora da je neki kod, kad ovako nakaradna umjetnost je važna samo snobovskom svijetu. Vrijednosti nekada u nama poznatoj prošlosti nisu bile kao danas. Primjerice, bila je arena s gladijatorima, a mi igramo video igrice i slušamo Pink Floyd. Probajte njih staviti u ovo vrijeme. Samo zamislite reakcije. Vi uvijek mislite da je svijet uvijek postojao kao ovaj današnji. Ne nužno, nije. Oni koji su živjeli ovdje prije nisu imali ovakve običaje, niti potrebe. Do nekih pronalazaka došli su na sasvim drugačiji način nego mi danas. Vidite, znate za telepatiju, zar ne? Mogu je prakticirati tek neki, a to je savršen oblik komunikacije koji ljudski može koristiti uz pravilne vježbe ili, kako bi rekli, uz valjane upute. Naravno, ni to ne odgovara ovoj današnjoj korporacijskoj zbilji. Povezivanje na akaša zapise. Naravno, moguće je, isto kao i telepatija, samo je potrebno znati pravilno koristiti Kako je to moguće? Pa eto, ono što moćnici znaju nije za vas, jer tako gube moć vladanja nad vama. Svi smo mi stvoreni od istih praenergijskih čestica. Njih je bezbroj, doslovno.
One pamte i mogu stvarati forme i misli, ovisno šta ta misaona forma želi. Može biti video igrica ili životna simulacija, ali koristi se u izradi jedan te isti materijal. I video igrica je stvarnost. Da, je, isti materijal. Mi smo Matrix. Zašto ne? Isti materijal u prostoru i vremenu, bez obzira tko ga može percipirati, a tko ne. Kada vaša duša izađe iz tijela, ne mora nužno sve i razumjeti odjednom, jer još imate obrasce ponašanja i pojmanja naše planete i onoga što vam serviraju kao znanje i istinu. Sjetite se koliko ste puta imali lucidne snove i koliko puta ste sanjali nešto čudno i da li ste to htjeli podijeliti sa nekima u svom okruženju. Najvjerovatnije da ne, jer se bojite ismijavanja. To je samo još jedan način kako vas drže pod kontrolom. Znanstvenici, arheolozi i razni istraživači koji na neke druge načine otkriju da naša povijest i nije onakva kakvu nam nude, bivaju ismijavani ili čak izbačeni sa učilišta i raznih projekata. Razlog, ima ih mnogo, neki su egoistični. Primjerice, koliko bi znanstvenika ostalo bez diploma kada bi se dokazalo da teorija evolucije nije ispravna. Mnogi, a šta bi onda i gdje radili? Šta bi bilo da ljudima dokažete da biblijski Bog ne postoji? Da je smrt velika iluzija, a da je život vječan, kako bi svijet reagirao? To je samo dio razloga. Idemo još malo o arheološkim nalazima. Slika govori 1000 riječi, tako barem kažu. U našoj civilizaciji koje smo sljedbenici, mnogi ljudi su i danas nepismeni, ali i neobrazovani. Pa kako im prenijeti informacije bez obzira na tačnost istih? Pa preko televizije, pomičnim slikama, dakle video snimkama, mi im predočimo radnju, a onda se radnja objašnjava u skladu sa vašim uvjerenjima, religijom, etikom i moralom. Stari Egipćani su svoje bogove prikazivali sa glavama životinja, ne zato što su uistinu tako izgledali, nego jer se uz taj lik povezivao pojedini bog. Hindusi, na primjer, na nekim freskama prikazuju borbe ljudi raznih boja i ljudi majmuna u letećim kočijama. Da probamo opisati. Ljudi su originalna vrsta, došla iz svemira i svaka boja definira vrstu iz kojeg dijela svemira, a majmuni sa ljudskim oblikom prikazuju onu vrstu koja je napravljena kao hibrid između vrste primata i originala. Zašto su stvoreni, govorio sam u prijašnjim videima. Dakle, neke civilizacije htjele su ostaviti trag o svom postojanju, a neke ne, jer znaju pravu bit postojanja, dok su neke vrste istrebljene u raznim ratovima, kao na primjer u filmovima Ratovi zvijezda.
Upamtite, sve je vječno zabilježeno, samo nađite način da to istražite, bilo kroz snove, budno stanje, astralno putovanje ili uz neka druga pomagala ili tehnike. Samo budite otvorenog uma, jer vi postojite, bilo da ste video igrica, Matrix, san, java ili nešto nama nepoznato. Budite otvorenog uma i strpljivi, jer vi ste vječni i dio vječnosti koja nikada ne prestaje. Ako vam je se svidio ovaj video, ne zaboravite da stisnete like dugme. I hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!